A sada u studiju pozdravljam Ivana Đikića, redovitog profesora na sveučilištu Goethe u Frankfurtu, ravnatelja Buchmann instituta. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i gledateljima. Evo, prije godinu i pol napisali ste ono svoje pismo Napuštam Hrvatsku. Otišli ste sa Splitskog medicinskog fakulteta. Jeste li požalili? Nisam, ja mislim da je to bio stav profesionalni i čestiti stav čovjeka koji je radio u Splitu 15 godina volonterski. Ja sam napravio puno za Split i nisam si dopustio da me rektor sveučilišta vrijeđa potpuno neprimjereno i mislim da je to bio profesionalni čin. To ne znači da sam ja napustio Hrvatsku, ja sam napustio samo poziciju gdje sam radio i doprinosio tom sveučilištu. Nastavio sam raditi cijelu godinu dana vrlo aktivno na edukaciji mladih, na financiranju studenata i grup lidera u Splitu, donirao sam 100.000 eura za Split, tako da se ja svoje ciljeve ostvarujem u Hrvatskoj, ali nažalost Splitsko sveučilište nema više bodove na mojim radovima i jednostavno izgubilo je profesor koji je volio Split. Danas je objavljena vijest da vas je bivši ministar obrazovanja Pavo Barišić odlučio sudski goniti, pokrenuo je tužbu protiv vas radi naknade štete. Jeste li spremni za tu sudsku bitku? Točno je, sudba je podnešena. Ja sam sretan da mogu odgovoriti na optužbe jer su stvarno neprimjerene i potpuno nečinjenične. U svakom svom nastupu sam uvijek govorio na temelju konkretnih činjenica, na temelju nečega što je doneseno. Nisam nikada vrijeđao osobu, nego sam uvijek kritizirao poziciju ministra. I meni je nejasno što treba današnjem medijskom prostoru Hrvatskoj jedna ovakva tužba koja je potpuno deplasirana. I čini mi se da je to više jedna demonstracija moći gdje političari bivši ili povezani političari kažnjavaju znanstvenike za njihovu hrabrost. Kolega Silobrčić, kolega Jure Sovko i ja, koji smo uistinu na temelju moralnih postavki ukazali na nepravilnosti. I sad nam se događa da nas se tuži za klevetu, a ljudi kao što je, na primjer, političar Vrdoljak, predsjednik HNS-a, koji je puno, puno više i puno ružnije govorio o ministru i na kraju je bio uzrok, jedan od uzroka njegove smjene, je ostavljen po strani i znanstvenici su kažnjeni ili trijerani i to nama uzima vrijeme, ali mi smo sretni da ćemo braniti svoje ime jer stojimo iza činjenica. Sugerirate da bi Ivan Vrdoljak trebao biti barem tužen jednako kao i vi zbog klevete? Ne, ja mislim da je nepotrebno ovakve stvari ulaziti u sudske stvari, nepotrebno je uopće pričati o tom medijski jer je to deplasirano. Ako netko kritizira ministra, ministar mora to trpiti jer nitko od nas nije rekao ništa što je neistinito. I on je momentalno nije ministar i ako ima problema nakon toga, možemo razgovarati o profesionalnim odnosima, ali dok je ministar mora biti podložen kritici. Pitam, jer ste i vi u onom svojem pismu, kada ste odlazili sa Splitskog medicinskog fakulteta, napisali da između ostalog odlazite i zbog neargumentiranih optužbi za sukob interesa koje je dekan tadašnje Splitskog fakulteta usmjerio prema vama. Sada se susrećete sa time da ste vi izrekli neargumentirane optužbe. To vam je ta jedna hrvatska medijska scena gdje političari u biti konstruiraju bilo kakve konstrukcije i tu se teško boriti, ali pošto ja ne živim u Hrvatskoj, meni je puno lakše i mogu uvijek doći u medije i reći ono što sam rekao i za toga i dalje stojim. Bio je problem rektor, ne dekan. A na kraju reći ću javno da je sve što sam napravio u javnosti je napravljeno na direktnu instrukciju premijera Plenkovića. Prije nego što sam ikad izišao u javnost, kontaktirao sam ga, oni su me nazvali, ja sam razgovarao, rekao sam sve brige koje mi stoje na srcu kao znanstveniku koji voli Hrvatsku. On je rekao da neće mijenjati ministra, ali da mogu u javnost izići sa svim činjenicama. I ja sam samo to napravio i ne vidim razloga. Čekajte, ovo je nova informacija, to nismo znali do sada. Dakle, čuli ste u medijima, se prije ja sa premijerom Plenkovićem i on je vama rekao, slobodno vi recite sve što ste bili i tada rekli njemu o ministru Barišiću. Tako. To je bilo krajem 12. mjeseca, u prvom mjesecu 9. ili 11. prvoga je došla odluka saborskog odbora za etiku i znanost da je počinio plagijat ministar Barišić u to vrijeme. Ja sam razgovarao sa premijerom 10 dana prije toga i on mi je rekao to sve što vi imate trebate iznijeti u javnost. Ja sam ga molio samo da ne bude ružnih napada jer to Hrvatska ne zaslužuje u medijima. Nažalost, jedina stvar što se meni događalo kad sam iznosio činjenice je bilo da sam ili politički obojan ili sam ovakav ili sam onakav u sukobu interesa. Sve je to potpuno neistinito, zato ja sam miran, apsolutno, ali ja uvijek postavljam pitanje u javnosti šta Hrvatskoj treba u ovakvim problemima koje imamo sa gospodarstvom? Šta Hrvatskoj treba da političari kažnjavaju znanstvenike sa ovakvim tužbama?
Vratimo se tom trenutku. Dakle, smatrate li da ste uvučeni u određenu političku igru tada, budući da vam je premijer rekao da iznesete sve te, kao kažete, činjenice? Jeste li očekivali onda brzu smjenu ministra Barišića? Ne. Mislim da to nije bila politička igra. To je bila jedna razmjena informacija između mene kao znanstvenika koji je bio zabrinut i premijera koji je mislio da je njegov ministar dobar. Nažalost, on je shvatio da ministar nije tako dobar i smijenio ga je niti 6 mjeseci nakon toga. Prema tome, ja sam ponosan da je javnost i javni pritisak došao do toga da se ukaže na nečestite radnje ministra i kao takav ta osoba mora odgovarati javnosti na ono što je radio. A meni, ja nikad nisam bio povezan sa politikom, tako da meni ovaj razgovor sa premijerom nije bio političke, nego čisto stručne naravi. Vaša peticija Stop plagiranju, je li polučila rezultat kakvom ste se nadali? Ogroman rezultat. Bio sam danas na kongresu pedagoga. Svi su svjesni što je plagiranje, što je autoplagiranje, što se ne smije činiti. Mladi studenti o tome razgovaraju, to je danas tema u javnosti i ta tema će i dalje biti javna. Jer je to standard koji u Europskoj zajednici, u Americi, je jednostavno nemoguće izbjeći. Svatko ko je u javnoj funkciji, kada bude osumnjičen i počinio je bilo koju vrstu plagiranja, nečasnog, krađe, tuđeg intelektualnog vlasništva, ti ljudi ne mogu biti više na javnoj funkciji. To je sve. A da li će oni biti kažnjeni? To ovisi o sveučilištima, to ovisi o drugim tijelima, što nije naša odluka. Zanima li vas politički angažman? Stvaraju se razne nove platforme u Hrvatskoj? Da, nikakav politički angažman. Nakon što sam napustio Split, ja sam sad imam laboratoriju u Kaliforniji, u Genenteku, gdje sam 3 mjeseca godišnje. Imam dva laboratorija u Frankfurtu i sad me najnovije poziva je još jedna ugledna institucija u Njemačkoj da i tamo otvorim laboratorij. Tako da imam 4 angažmana kojim sam potpuno ispunjen profesionalno, znanstveno. Jedno što mi fali vrijeme je za moju obitelj, za kvalitetni život, ali uz tu jednu dinamiku i to se uspjeva i ja sam sretan sa svojom obitelji. Pa pitam je, vaše izjave djelomično i tada, ali i naknadno komentirali ste i udio žena u Akademiji znanosti i umjetnosti i neke druge stvari, jesu svojevrsno političko djelovanje u medijskom prostoru? To nije političko, to je javno djelovanje. Mi kao građani moramo imati javni stav. U političkom spektru. Ja sam kritizirao predsjednika HAZU-a koji tvrdi da Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti nije tako loša, iako ima manje od 10% žena ili ne znam broj je bio takav. Zato što druge 4 akademije imaju manje. I to je za mene jedan od uvreda ženama, uvreda jednom javnom građanskom razmišljanju u Hrvatskoj. I na to čovjek mora reagirati. Ne samo ja, nego i drugi znanstvenici moraju reagirati kada su povezane teme sa znanošću. Ja se ne miješam u probleme gospodarstva jer tu ne radim. Ali sa obrazovanjem, sa talentima mladih, sa znanošću, ja ću uvijek biti voljan reći ono što mislim, jer mislim da iz inozemstva mogu nekada lakše reći i ukazati na teška pitanja, na ona gdje vas mogu napadati, nego moji kolege u Hrvatskoj, ali i oni to rade, tako da sam ja ponosan na njih, pogotovo u Hrvatskoj. Je li vas itko od političkih stranaka, političara vrbovao, kontaktirao? Niko nikada, niti su stvarno pokušali, niti će uspjeti kod mene, jer stvarno, ja sam apolitičan 101%, tako da ja ne mogu iz činjenica izići, a politika je u biti nečinjenično često. Kako ocjenjujete rad Blaženke Divjak? Prije svega, ministrica Blaženka Divjak je osvježenje bila nakon onog diskursa koje je imao ministar Barišić. Ona je donijela osvježenje jer je došla direktno iz predavaonice. Ona je došla kao profesor. Imala je jako dobre progresivne ideje i mislim da te promjene koje se uvode u obrazovni sustav su nužne. Međutim, priprema promjena mora biti dobro napravljena i mora biti napravljena na temelju stručnih kriterija sa ljudima koji su stručnjaci, a ne politički motivirani. Onog trenutka kada politika vam počne diktirati tempo i diktirati krov zgrade koju radite, a to se zove obrazovanje, to su djeca, to je budućnost Hrvatske, onda i stručnjak koji je u ministarstvu gubi jednu stručnu boju i postane obojan politički. I meni se čini da se to događa momentalno u ministarstvu. Ja ako i dalje sam dobro iščitao, dakle, smatrate da ovaj projekt eksperimentalne kurikularne reforme i škole za život je dobar, ali da se ishitreno išlo u njega? Par komentara je danas bilo, par kritika na kongresu pedagoga je bilo upravo u tom smjeru. Ljudi koji rade u školama su rekli to. Prema tome postoje kao greške u koracima. Ali morate shvatiti da ni jedan ozbiljan projekt nije bezgrešan. Prema tome, to je normalno.
Normalno da ima par grešaka, normalno da ljudi ukazuju na to. Važno je da ministarstvo bude otvoreno na kritike, da sluša kritike i da kroz te kritike unapređuje eksperimentalnu fazu promjena, da bi u drugoj fazi bilo manje grešaka. I danas smo na kongresu također razgovarali da je nemoguće napraviti jednu reformu. Potrebno je raditi kontinuirane promjene koje imaju zajednički cilj, koji je dugoročni cilj. I to je nešto što u Hrvatskoj isto u javnom prostoru ljudi moraju shvatiti, da je nemoguće preko godine dana promijeniti kompletnu reformu obrazovanja koja je stvarno u dosta dubokoj krizi. Pitam vas jer ste spomenuli već bili rad HNS-a, odnosno aludirajući na rad HNS-a i HDZ-a i taj brak, rekli ste da ništa što ne valjalo je u postanku ne može biti naknadno valjano. Smatrate li da onda ste malo možda tu pogriješili? Evo, ipak ste rekli sad je djelomično valjano to što ona... Ne. Na jednom predavanju sam govorio da je istina. Prema pravnim zakonima nešto što počne krivo, teško se vrati na pravo poslije. I to je pravilo. Međutim, kod rada ministrice Divjak trebate razdvojiti dvije stvari. Ona i njezin tim su nestranački ljudi. Oni su ljudi koji su došli sa Ruđer Bošković instituta, s fakulteta. Oni imaju način razmišljanja stručnjaka. Imaju dobre i progresivne ideje. Međutim, oni su došli pod političkom kapom jedne manje stranke koja ima svoje interese većom strankom. I taj utjecaj politike na ministarstvo i na stručnjaka u ministarstvu nije lagan njima. I vjerujte mi, svaka progresivna ideja koja će doći iz ministarstva će prvo morati proći kroz filtar politike. I o tome smo danas razgovarali na kongresu također. Koliko je to u biti destruktivno da stručnjaci naprave dobar plan, a onda politika to modificira i nitko nije sretan nakon toga. I tu je problem i ministrice Divjak, a i tog odnosa HDZ, HNS i stručnjaci u ministarstvu. Dobro, imali smo i prije stručnjaka ministara, još od ministra obrazovanja Dragana Primorca. Smatrate li da je sad onda, gledajući unatrag ministra obrazovanja, ministrica Divjak najrenomiranija u svom stažu? Teško mi je to govoriti, kako uspoređivati uloge ministara. Ono što mogu reći je da je ministar Primorac imao svoje osvješćenje kad je došao, ali imao i također vrlo agresivne nastupe prema znanstvenicama. I to je bilo medijski. Imao je i puno svojih dobrih i loših strana, tako da čovjek to mora gledati iz jedne perspektive. Međutim, ministrica Divjak je došla sa druge strane, gdje ima puno drugačiju situaciju. Došla je jedan ozbiljan problem, a to je medijski super eksponirana reforma kurikularna, gdje nažalost čak i premijer i ministrica nemaju najbolje odnose i to vi najbolje možete detektirati u medijima. Tako da njezina situacija drukčija. I ja i dalje poštujem Tomu Antičića kao jednog vrlo, vrlo visokog stručnjaka iz znanosti i nju kao profesoricu koja je dobro radila svoj posao prije nego što je ušla u ministarstvo. Pojavila se i ta vijest da vlada radi na zakonu da inozemna sveučilišta mogu u Hrvatskoj otvoriti svoje fakultete. Je li to dobar korak? Svaka razlika i svaka kompeticija je dobra, ako je rađena po zakonima države u kojoj je se to dopušteno. Prema tome, ja ne bi se bojao konkurencije, nasuprot, želio bih da moje sveučilište u Zagrebu, shvati da je konkurencija dobrodošla, da Hrvatska shvati sada novim sveučilištima koji donose nove vjetrove, nove stilove ponašanja. Ja sam siguran da to neće biti ogromna konkurencija, to su manji dolasi, tako da bi, ali je to dobro za promjene u Zagrebačkom sveučilištu koje se toliko uljenilo da je stvarno... To sam htio sljedeće pitati. Vidjeli smo ponovan izbor rektora Borosa, dakle na još 4 godine. Kako to komentirate? I recimo usporedbi sa Riječkim sveučilištem. Prema pokazateljima statističkim iz Europe, Zagrebačko sveučilište je ispod Splitskog sveučilišta, a Splitsko sveučilište se diglo zadnjih par godina većinom zbog radova koje je par kolega koji smo imali afilijacije sa Splitom. To pokazuje da Zagrebačko sveučilište pada. Riječko sveučilište ima također progresivni stav da žele savjete iz inozemstva i dobivaju ga. Zagrebačko sveučilište, nažalost, izborom ponovnog rektora je pokazalo da želi status quo,
a situacija je loša. Prema tome, pitam se zašto su ljudi birali, ako je situacija bila tako evidentno loša na svim kategorijama, na svim statističkim mjerenjima. I to je pitanje za one koji biraju i kako biraju. A mladi ljudi i mnogi znanstvenici u Zagrebu rade odličan posao. Jučer ste vidjeli na televiziji u Tolić, imate veliki broj dobrih stručnjaka, samo su izolirani. I Zagrebačko sveučilište kao jedna institucija koja je ogromna, ne percipira se kao ozbiljan akademski partner u Europi momentalno. Prebacimo se malo na ono čime se bavite svaki dan, dakle znanost. Pronašao sam jedan tekst iz 2008. naslova Đikić i njegov znanstveni tim na tragu lijeka protiv tumora. Jeste li još uvijek na tragu ili su tragovi nestali ili ste bliže? Da. Gledajte, svaki naslov u novinama, vi znate puno bolje nego ja, je uloga editora ili urednika. Nikada ja nisam rekao da sam na tragu lijeka protiv tumora, nikad u jednoj svojoj izjavi. Ja sam bazični znanstvenik koji otkriva potpuno nove, neotkrivene mehanizme života stanice. Vrlo često, kao obrambeni sustav, ti sustavi su poremećeni kod tumora. Kada mi to otkrijemo, mi otvaramo bazu za ljude koji stvaraju lijekove nakon toga. I na taj način se do danas stvorilo veliki broj lijekova. Moj šef koji mi je bio mentor prije 20 godina, on je stvorio 4 kompanije. Od 4 kompanije imate danas 3 lijeka koje su blockbusteri. Prema tome, ako mene pitate da li smo mi kao znanstvenici doprinijeli stvaranju lijekova od kompanija, jesmo, i na to smo jako ponosni. Ali ljudi ne mogu očekivati od nas, znanstvenika, kad nešto otkrijemo, da ćemo imati za pola godine, godinu novi lijek. I naslov da smo na pragu lijeka za tumore je ubiti senzacionalistički naslov da privuku ljude da čitaju. Što je u redu? Ja to prihvaćam, a nikad nisam kontaktirao, niti sam ikada opovrgao naslove koji nisu moji. Ali ljudi moraju znati čitati, zato je edukacija mladih, edukacija javnosti vrlo važna o temama koje su znanstvene i koje moraju biti neutralno i konkretno prezentirane. Da vas pitam i vjerojatno to što najviše zanima naše gledatelje iz dana u dan, postoji li išta od hrane što ljudi mogu jesti da bi spriječili karcinom? Pojavljuju se razno razne informacije, voćke, sjemenke, preparati. To je jedno pitanje koje dolazi uvijek na stol i ljudi se uvijek pitaju što mogu učiniti za svoje zdravlje da se prvo spriječim tumore, pojavu, a da nakon toga da ih izliječimo. I teško je tu dati jedan univerzalni odgovor. Najviše vam je istina tamo je sve što povećava dobrobit vašeg organizma, a pogotovo imunološki sustav u vašem organizmu, a to je vrlo individualno. To će vam pomoći u borbi, jer je najbolja obrana od tumora naš vlastiti imunološki sustav koji radi svakodnevno. U našem organizmu se svakodnevno stvaraju tumorske stanice za koje mi ne znamo, ali ga imunološki sustav uklanja. Kad imunološki sustav više nije dovoljno snažan i naprave se rupe u njemu, onda tumorska stanica prodre, napravi lokalnu masu i napravi metastazu. I tada je teško sa bilo kakvim hranama, bilo kakvim prehranama nešto napraviti. Ali liječnici su, farmaceuti su danas napravili takozvane nove imunoterapije koje i u tom trenutku mogu potaknuti imunološki sustav da zatvori svoje rupe i da ukloni tumore. I tu je danas jedan od najvećih izazova i uspjeha u suvremenoj znanosti, da imunoterapija uistinu rješava dosta veliki broj tumora na 3 do 4 godine i da ih možemo dobro kontrolirati. Gospodine Đikić, hvala vam puno na gostovanju u N1 Newsroomu. Hvala vama.